Rješavamo zadatke s državne mature. Ljeto 2014. godine, 28. pod 1. Dakle, zadatak glasi ovako. Odredi domenu funkcije f od x je logaritam po bazi 10 od 14 minus x plus logaritam po bazi 10 od x minus 5. Evo ga, već je počeo tako čurina. Dobro. I napišite je s pomoću intervala. Idemo dalje. Da bi funkcija, logaritamska funkcija bila definirana, ovo što je pod logaritmom mora biti strogo veće od 0. Dakle, mora biti 14 minus x veće od 0 i mora biti x minus 5 veće od 0. Dakle, tu imamo dva uvjeta, pa će nam ukupno rješenje biti presjek tih dva uvjeta. Dakle, ovdje imamo minus x je veće od minus 14, pomnožimo sve s minus 1 i dobit ćemo x je što? Manje ili veće od 14? Manje od 14 kad nejednačbu množimo s minus ili dijelimo s minus brojem, mijenjamo i smisao, okrenemo u stvari znak nejednakosti. I ovdje imamo x je veće od 5 i sad tražimo presjek ta dva uvjeta. Ovaj tu kaže x veće od 5, dakle svi x veći od 5, s time da petka nije uključena. Ovdje 14, kaže svi x manji od 14, to je to. On nije uključen, dakle tu je otvoren interval i ovdje je otvoren interval. Gdje se sjeku ova dva uvjeta? Sjeku se od 5 do 14, dakle pišemo x elemenat 5 do 14. Ova funkcija je definirana na intervalu 5 do 14. I to bi bilo to. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.